A my sada imamo iznenađenje za naša dva natjecatelja koja večeras slavi rođendan, a i za vas, draga publiko. Večeras slavi rođendan Dino Numić i Marijana Marinčić. Oni za to još ne znaju, međutim, sva ekipa im je ovdje spremila jedno veliko iznenađenje. Kuće sreće i zadovoljstva i iznenađenja od ovih pjesme na prvom glasu duha. A idemo svi zajedno otpjevati ovu pjesmu za njim. Može malo ruku. Sveta ti rođena, sveta ti rođena. A dok glasujete, tu su već spremni naši zabavljači u revijalnom dijelu programa. Na početku predstavit će vam se gospođa Vladimira Petričušić i grupa Time Out. Zora je svanula, suda je zoka kanula.
nešto. A to ću ja ti. Može. Ja ću ovako uvijek. Nosa, nosa, a zimu se ne vaća. Aj, noću pero, aj, aj, noću pero. Delicija, delicija, a zimu se ne vaća. Aj, noću pero, aj, aj, noću pero. We'll be right back.
Hvala najljepša. Vjeruj mi noćas, svakog časa odeću ti više. Ne vjeruj mi kad gitara svira, i padaju kiše iz zlatne visina. Sve je to od lošeg vina. Ne gledaj me tako, dok se ludim, snovi prože.
vjeruj mi. Svakog časa ljubit ću ti više.
Već nisam dugo, naravno, a posebno ovo je kino dvorani. Lano sam bio samo u žiri, ove godine sam tu, a iduće ću onda biti pobjednik. Ne bih baš predlog ovdje, pošto ovdje smo večeras čuli stvarno 22 velike hrabrosti i vrhu snagu. Ko 22 imena koji su bili ispred vas pjevali, što su večeras bolje mogli, najbolje moguće. A bit će i pobjednika, bit će onih koji će otići kući malo tužni, ali će čekati iduću godinu, kao i ja. Yeah.
Sve su sviđe. Ja
Propagandni program.
Naravno, dakle, to su ljudi bez kojih ovo sve ne bismo mogli organizirati. Dakle, to su naši dobročinitelji, sponzori i pokrovitelji ovim redom. Generalni pokrovitelj, općina Tomislavgrad, Srebrni glas, sponzor HT Eronet, Violeta, sponzor, medijski pokrovitelji Radio Tomislavgrad i web portal Tomislav City. Sponzori, što Gifix DOO, Projekt BA, Tena, Intermezzo Bar, Ljekarna Đivić, The A-Team, Kids i naravno Udruga građana Dobri ljudi, bez kojih ovoga svega ne bi ni bilo. Pozdravite im pjesmu. Ja sada pozivam člana žirija, glasnogovornika HT Eroneta Vanju Gavrana, da uruči nagradu žirija koja iznosi 400 konvertibilnih maraka. Pozdravite našega Vanju, nije lako izići ovdje pred vas. A usta još uopće nije izdužna. Nema veze. Ja bih zamolio našu mladu mažuretkinju da donese kovertu u kojoj se nalazi pobjednik ove večeri. Pobjednik večeri žirija. Pobjednik večeri žirija je... Arija, pročitaj. I ti ko je? Malo mi se ruke tresu. Srce kuca, ovo je ili nije moje. Pobjednik prve večeri prvog glasa Dubna po odluci našeg stručnog žirija je... Dobri ljudi! Pozdravite našu pobjednicu još jednim velikim pljeskom, zaslužila je to. Nek se Martina desekira, ja ću počuvat ovo. Da ne vidim šta ima. Dragi gosti, ovime se i opraštamo od vas u ovo naše večerašnje druženje. Poslušat ćemo još jedanput pobjedničku pjesmu naše Martine Perić. Ovaj put, nadam se, sa glazbom do kraja, makar ona nju uopće nije biti potrebna. Pozdravljam vas do sutra u isto vrijeme na istome mjestu. Laku vam noć, dobri ljudi. Laku noć.
sada najzanimljiviji dio večeri. Krenut ćemo onako lagano, ima tu dosta nagrada. Nagrada za najmlađeg i najstarijeg natjecatelja. Kaže ovdje, predaju voditelju. Pa evo i nama čas da predamo tu nagradu. Najmlađa natjecateljica je Marijana Marinčić, a najstariji, mislim da pogađate, Jasmin Ljubić. Će predati predsjednik udruge Slavko Mihaljević, zvani Čibo. Nagrada je poklon bom. A nagradu će dobiti Jasmin Ljubić. Zanimljivije. Ja bih pozvao Marija Sablića da uruči nagradu Intermezzo Mara za pobjednika interneta. Scenski nastup je
godine dobiva... Martina Perić. I slijedi ono što svi željno iščekujemo. No prije svega, općina Tomislavgrad je generalni pokrovitelj ove nagrade Večeri publike, znači pobjednika prvog glasa Duna 2012. po sudu vas, cijenjena publiko. Zbog toga pozivam načelnika Ivana Vukadina da dođe ovdje k nama i da uruči ovu nagradu. Prvog glasa Duna 2012. godine po vašem sudu je... Pjesmu, usto se i pozdravljamo od vas. Dame i gospodo, hvala vam lijepo na vašoj strpljivosti koji ste nastupili prisa. Nadam se da ste uživali barem malo. Do nekog ponovnog susreta, nekog ponovnog prvog glasa, doviđenja, svako dobro. Nadam se, čisto je to poslije. I sve glasa zapjevat ću, neka vode žene.
sam glup. Kaže! Čekajte me, ja nemam gdje. Slabiji od nas, pa sam onda rekla da će nam Bog više od tog djela. Pomažemo jedni drugima. Zadovoljni, znači s nastupom, trema prošla, sad uživaš, nadaš se neko nagrad pobjedi bilo čemu. Zadovoljni sa svojim nastupom i sa cijelom organizacijom. Iskreno, ne nadam se ničem spektakularnom, mi smo svi dobri pjevači koji se god prijavio, ne znam. Ja bih voljela da svi pobjedimo, na kraju krajeva svi smo i pobjednici koji se god prijavio na ovaj prvi glas. Hvala vam. Evo sada je sa mnom Tanja Krišto, prošlogodišnja pobjednica po izboru natjecatelja. Tanja, kako se osjećaš prošla njena? Pa, pomalo smireno, a još uvijek pod malom tremom, ali dobro je planom, sve sve. Pjesmu si izabrala iz razloga? Pa zato što ta pjesma na neki način meni znači, bez obzira što ona nije baš neki hit ili nešto poznat, ali meni je. Jel te što promijenilo prošle godine? A ništa, još uvijek pjevam zato što to volim i zato da ljude zabavljam, da ljude privučemo na ovakve projekte i da ljudi dođe da se zabave malo i to i to. Ja bi bilo poslao mi ponuda nešto tako? A nešto, ali još nisam se baš na to bazirala, tako da... Dobro, Franko, hvala. Hvala vama. Kako te publika prihvatila, jesi zadovoljna svojim nastupom?
Pa bilo okej. No dobro, ono, pa bilo s dobro, šta ja znam kako je bilo. Znači ti si svojim nastupom zadovoljna, ali bilo malo tajno. Pa previše, uopće nisam bila sam nekom svom svijetu zbunjena, izgleda, ali okej, evo. Bilo je dobro. Jesi uspjela ukrati svoju podršku koja te pratila s prvi redom? A, bila sam, mama me mahala. Ćao, mama. Ponosna, naravno. Ti, jesi ti imala trenu? Pa, jesam, ako malo, ali nije bilo što kao. Si zadovoljna nastupom? Jesam, jesam. A našim bendom? Naravno. Išto se, hvala vam. Martina, kako se ti osjećaš? Ja osjećam se super, završila sam upravo s nastupom i sve dobro prošlo, hvala Bogu. Bilo je malo tehničkih poteškoća. Bilo je malo tehničkih poteškoća, najme nestalo je struje za vrijeme moje pjesme, ali zapravo sam se jako iznenadila kako sam se super snašla u toj situaciji i zapravo sam digla publiku na noge i ispalo je jako spontano, jako simpatično, sve u svemu super. Zadovoljna si, znači kako je publika prihvatila, kako si ustala to prenijeti? Prezadovoljna, prezadovoljna, više ne. Svarno, super. Družice, ja sam primijetila suze, da ti je Martina pjevala. Da, evo, upravo sam došla, popravljala sam se. Tako me je naježila i ne znam. Znači, starija sestra u svakom slučaju je ponosna na mlađu. Da, itekako. A ti jesi? I mlađa na stariju. A ti jesi zadovoljna svojim nastupom publika prihvatila? Jesam, zadovoljna sam. Ali ipak, ja sam više zadovoljna njezim nastupom nego svojim, još kako je se snašla stvarno, ponosna sam. Ja vam mogu jedno i drugo reći da smo backstage pljeskali od svima i da su sigurno zadovoljni. Super je. I mi smo svima pljeskali, ove godine svi kandidati su stvarno super i odlično je ovo. Nadate se pobjedi. Pa ne, ja mislim da je važno sudjelovati, nekako super, mi imamo držanje, mi smo bile i prošle godine i to je jedan od razloga zašto smo i ove godine, stvarno je super. Mislim da ovako nešto fali u gradu, da bi zapravo trebalo biti više. Odlično, hvala vam se. Ništa. Tako mi je sada Marijana koja je upravo stupila sa pozornicu. Marijana, kako se osjećaš? Super. Sreo mi je što sam prošla, što sam dobro odjela. Je li bilo treme? Pravko malo su se noge tresla, nije ništa što ja znam, nije mi se glas tresla, baš sam odjela kako sam ja. Znači ti si zadovoljna sa svojim nastupom i kako te publika prihvatila, jesi li uspjela njih osjeća? Jesam, jesam, između pauze i još među prijateljicu opet tresla, podržala sam i to mi je puno stvarno. Znači gitar leza. Znači treme je spasno vodna nakon toga odjela. Sve se gotovo, sad super stvarno. Sad uživa i evo čekat ćemo proglašenje pobjede. Jel se nadaš pobjedi ili pobjedi? Meni je ovo sad dobro otpravala i svi su stvarno super. Ova ekipa ovdje je stvarno ekstra. Ovo vrijeme uopće biti ko će li ko će pobjedi sam, to nije bilo. Ovo je mi pravi utjecateljski dug, hvala ti. Nema da će. Stano mi prošlogodišnja pobjednica Kristina Skočkušić-Hike, kako se osjećaš? Još me tema nije popustila, iskreno. Iskreno, još me tema nije popustila, adrenalina puno i... Zadovoljna s tvojim nazivom? Jesam, jesam. Malo jesam, tek što mi je bilo najviše strah, ne znala, ali na kraju krajeva sve ti ne znala. A reci mi, je li se nešto značajno promijelo od prošle godine? Od prošle godine, evo, ostala sam član grupe Afrodita. To je jedino što se pomožno. Jesi se pronašla baš u ovom dijelu, znači pjevanje, je li se vidiš dalje u tome ili nastavljaš neko drugo? Pa znam šta, meni je dovoljno ovako ovo. Meni su, mislim, dečki su super, tako da... Nadar, za ove godine pobjedi nekoj nagradi? Nek pobjedi nagradi. I bitno je sudjelovati, hvala. Evo večeras sa mnom vino, poslije zadnjeg nastupa, jesi zadovoljna? Jedan jedini roker večeras, jesi zadovoljna kako te publika prihvatila? Jesu. Kako si odpjelo? Odpjelo. Je li bilo treme? Jesi, bilo, početno. Kasnije je to stalo. Hvala, jesi. Evo ga, sa mnom je Jasmin, znači, više drugi pobjednik, otkad ovaj... Ja sam bio lošu prikaz. Otkad ovo natjecanje ima svoju tradiciju, Jasmin je pobjedio koliko, 2-3 puta. Neše, kad ti je šatulio u koliko? Kad ti ćeš noća? Ja bih tako hoće tu. Važno je da je počeo tradicije,
Ja, mislim, gdje se izvuči?
kuće svaka čast, ništa, pet element nastupa sada i to je to. Možete malo se vidjeti? Evo, teca će nas pitati. Evo, teca više pitanja, ali smo sami dobro. Puno bolje nego sinoć. Zašto? Manja trema, opuštenost. Dobro, ti si već drugi na prvom glasu glima. Čekaj, realno. Jednostavno volim pjevati. Dobro, znaš ti rada pjesma Milena? Milena je pjesma za sva vremena, za sve generacije. To je jedin razlog koji sam izabrao. Ja je obožavam isto. Kako je prošao tvoj nastup? Super, vrlo sam zadovoljna svojim nastupom. Pjevala s pjesmi Žuterija. Zašto? Pa, pjesma mi jako super, slidila mi se skroz i super je. Dobro. Može. Ivane, ti si već pjevao, kako je prošao tvoj nastup? Prošao je dobro za nas. Zašto je dobro pjesma iz mene javati? Pa, pjesma mi se sviđa, paše mi za glas, a i može se svako pronaći u tvoj pjesmi. Dobro. Kako si ti očekivanje? Pa, očekivanje nisu velika, mislim, ima kvalitetnih pjevača, da to je najbolji pobiti. Dobro, ti si pjevao i prošle godine, evo, ponovno si se prijavio, koji su razlozi? Pa razlozi su uživanje u pjesmi, želim pružiti ovim ljudima svoje znanje i što više je ovo potaknuti da gradi gdje nam radi. Pa volim tu pjesmu, volim je pjevati i eto, dogodilo se. Dobro, hvala ti. A ti si opet fan toša, tako? Da. Osim što fizički sjećaš na pjevao si njegovu pjesmu. Da. E, kakav je bio tvoj nastup? Nastup, bolji nego sinoć. Zašto? Pripremio? Pa, mi je trajao već ono. Jedan drugi sad, ali opušta nije bilo i bilo bi smo, sad znamo, svi smo se pušili bolje nek sreće. Dobro, ovo je prvi put da si pjevao, prvi glas. Reakcije su super, volim kad se, ono, nije da ta reakcija se da hoće pobijeti, nego ono da se druži, da se nešto radi. Ana, reci mi kako je prošao tvoj nastup i što si pjevala čas? Ja sam pjevala Haleluja i nastup je prošao u redu i sam kao jučer, ja sam zadovoljna. Jel ti je ovo prvi put je prvi glas zimno? Nije, već sam bila. Dobro, zašto se ponovno prijavila, kako si očekivala? Prijavila sam se zato što volim pjevat i ne znam, moja prijateljica se mi malo nagovorila i tako. Dobro, zašto baš tu pjesmu se odabrala? To je to, bila znala sam ga moja prijateljica, puno sam se zvonila da koje su pjesme odabrati. One su izabrale, ja sam uvidjela na stvar tu želju i nije odpjela. Mio, reci mi kako je prošao tvoj nastup? Puno bolje nego sinoć, manje trema. Mislim da je odlično prošao. Zašto se ti prijavio na prvi glas? Prijavio se iz tog razloga zato što su obitelji, znači otac i tri strica, svi su bili na prvi glas zuma. Onda ove godine sam čuo to, prijavio se. Kako si vidio njihove rezultate? Njihove rezultate, to nisam baš siguran, to je davno bilo, ali nadam se da će. Dobro, reci mi, evo, možda pozvao naše gledatelje da se vam prijavi. Pa, naravno, svako dobro, ovo što se dešava u tom gradu, stvarno hvali našem gradu.
realizacija je vrhunska i svakom bi preporučila se prijatelj. Ko zna pjeva? Hvala ti. Tvoj nastup večeras. Mislim da je bio okej. Okay. Za mene osobno da. Dobro, čini mi se ti imaš drugačije motive za prijavce na prvi glas Dugna dostave? Istina, ja sam se prijavio da bi privukao u biti, da bi motivirao druge ljude koji su u biti neki imali srama, da reći tako nekako, da bi se prijavili. Dobro, hvala. Moja 24 sata su prošla jako urnebesno, puna sam dojmova, jako sam sretna. Odradila sam tu pjesmu kako sam baš onako kako sam htjela i sve mi je... još mi je sve to malo čudno, onako priča se još o toj pjesmi i svemu tome, tako da mi je malo, ne znam, osjećam se čudno, ono, sve dojmovi su uglavnom sve najbolje čini se, tako to mi je drago čuti. Dobro, kako je prošao večerašnji nastup? Večerašnji nastup mogu slobodno reći da je prošao jako ležerno, čak ležernije nego jučer. Upravo zato što mi je već treći put da pijam ovu pjesmu, pa mi je nekako bilo zapravo i ono, nekako sam se upoznala tu s publikom i baš mi je bilo sve jedno, ono, jer sam već bila, pjevala sam, vidjela sam kako to sve izgleda i sad sam vidjela da to zapravo izgleda super i jako sam zadovoljna. Ti spjevala prošle godine, što se opet natjerala spjeviš? Zapravo, baš me natjerala ta želja, znači, za ovom pozitivnom energijom koja zrači ovdje među natjecateljima. Stvarno jako mi se sviđa, ljudi su predivni, organizacija stvarno fantastična. Ove godine još bolja, ljudi je jako puno došlo, došli su nas podržati, to je jako bitno i jednostavno. Treba ovoga mnogo više i mnogo više puta se treba događati u gradu, upravo zbog toga što je onako malo fali ovih događaja i evo vidimo sami koliko je ljudi došlo na prvi glas Dugna i da nam fali baš onoga što bi trebalo. Znači preporučuješ i drugim. Tako je, definitivno da pokažu svoje glazbeno umijeće, ali ne samo znači da dođu pokazati kako pjevaju, nego tu se dođu družiti s ostalim ljudima, upoznati prijatelje, naravno nova prijateljstva steći i jednostavno uživati, stvarno super je, super je definitivno. Hvala. Molim. Evo, vam ide prije svega čestitke, jesi očekivao večerašnji pobjedu? Hvala vam, ne, nisam očekivao. Dobro, koji su tvoji motivi da se prijaviš na prvi glas Dugna? Ovo ti je prvi put. Jeste prvi put, moj motiv, društvo. Glavno društvo, i volim to. Dobro, zašto je pjesma Skitnica? Pa to je moja pjesma. Meni draga, zbog toga. Dobro, hvala. Evo, šta? Hvala vama.